Čestitam vašem gostu na radu i trudu koji ulaže i na primjerima dobre prakse koje nam je ovdje iznio. Naravno da je kriza u sektoru mljekarstva zahvatila sve države članice. Posebno moram reći da nekako imam osjećaj da su najviše stradale nove države članice i istočni dio Europe, premda je svim proizvođačima jako teško. U Hrvatskoj je broj isporučitelja mlijeka u posljednje 4 godine pao za 60%. Otkup je u posljednjih 5 godina smanjen za petinu, a prošle godine uvezeno čak 281% više mlijeka nego primjerice u 2012. godini. To sve govori o velikim poremećajima u ovom sektoru. Ako još dodamo da je otkupna cijena izuzetno loša, onda je jasno da moramo tražiti neka druga rješenja i ona koja sad imamo na snazi nisu zadovoljavajuća. Vi ste spomenuli u svom izlaganju da je nužno pomoći proizvođačima u njihovom organiziranju. Ja se slažem s vama i voljela bih čuti od vas recept na koji način vi to radite i što bi preporučili drugim državama članicama gdje još uvijek nemate svoju mrežu, dakle na koji način organizirati poljoprivredne proizvođače. Također govorili ste o fleksibilnosti koja bi trebala biti uključena u europsku regulativu. Pa evo, voljela bih u stvari čuti od vas što očekujete od nas kao zastupnika u Europskom parlamentu, Odboru za poljoprivredu, na koji način da se prilagodi postojeća europska regulativa kako bi vama olakšala vaše poslovanje. Hvala lijepo.